Prvo sam moj radni vijek započela u gimnaziji Velika Gorica, ekonomskoj srednjoj školi. Davne 1997. sam došla u knjižnicu. 10 godina sam radila u područnoj knjižnici Galženica, zatim na dječjem odjelu i mislim da iz svega toga proizlazi da je knjiga jedino čime sam se bavila tokom cijelog zapravo radnog vijeka. Mi nastavljamo sa našim četvrtim četvrtkom gdje naši sugrađani koji posjeduju neka vještina i znanja prenose putem radionica te vještine i znanja svojim sugrađanima. Nastavljamo sa našim Turbuksom, malim književnim festivalom koji traje 3 dana. Nastavljamo naravno sa Noći knjige, nastavljamo sa mjesecom Hrvatske knjige sa radom u promicanju čitanja kod djece putem akcije Čitaj mi koja se provodi u cijeloj Hrvatskoj, a uključili smo se i u rad pedijatrije u našem domu zdravlja i otvorili smo tamo malu biblioteku koju smo poklonili slikovnice i koju ćemo i dalje poklanjati slikovnice da naši najmlađi sugrađani koji su bolesni malo kvalitetnije provedu vrijeme u čekaonici pedijatrije. Sve knjižnice, pa tako i naše, izgubile su ovu srednju populaciju, takozvanu teen generaciju. Naravno da je to utjecaj medija, naravno da je tu malo utjecaj i puberteta, pa smo ih izgubili, ali pokušavamo ih kada završi ta teen faza, pokušavamo ih na sve načine vratiti knjizi i čitanju. Jedan veliki novi projekat u koji smo se uključile je Erasmus projekat u koji naša knjižnica do sada nije bila uključena. Erasmus projektom želimo steći za početak nova znanja što možemo ponuditi našim građanima treće životne dobi, jer smatramo da su oni možda pomalo u našem društvu zapostavljeni. Jedan veliki zalogaj koji sam si zacrtala kao cilj, malo će ga biti teže ostvariti, ali pokušat ću, to je nabava bibliobusa putem EU projekata. Cilj je dalek, težak, ali moramo imati ciljeve da bismo ih pokušali ostvariti, jer naime moramo pružiti podršku i našem ruralnom stanovništvu kojima je teže doći zbog prijevoza u Veliku Goricu i mislim da bi bibliobus koji bi obilazio naša ruralna naselja uvelike poboljšao život našim sugrađanima, pogotovo djeci koja bi lakše došla i do lektire, a i do knjige i čitanja općenito. Knjižnica je mjesto gdje se održavaju radionice, predavanja, književni susreti, pričaonice i ovim putem pozivam sve građane koji i nisu članovi knjižnice, jer ne morate biti član knjižnice da biste bilo čemu prisustvovali, dođite. Pratite naše stranice, pratite naše medije, saznaćete informaciju, dođite u knjižnicu, postanite naš član, čitajte. Čitanjem obogaćujete svoj vokabular, ulazite u neke nove svijetove, upoznajte neke nove ljude, svoje sugrađane, pa se opet možete kvalitetno družiti.